Lijep pozdrav svima, evo nas u Gradskoj knjižnici i čitaonici u Đakovu gdje se obilježava, kao i svake godine, Dan hrvatskih knjižnica. Prije svega iskrene čestitke za vaš dan. Ova godina i baš i nije bila onako nekako pretjerano naklonjena ne samo knjižnicama, nego općenito svima uslijed, naravno, korona krize. Kako ste vi sve to izdržali, a od samog početka pokazali ste da knjižnica upravo treba biti na usluzi svim njezinim korisnicima. Pa najprije čestitamo Dan hrvatskih knjižnica svim našim korisnicima i svim knjižničarima i svima koji će postati naši korisnici, kojih već ima nekoliko tisuća, tako da velik broj ljudi k nama gravitira već godinama. A Dan hrvatskih knjižnica obilježava se od 2010. godine u spomen na prvi zakon u knjižnicama iz 1960. godine. Pa evo samo da kažem ukratko. Eto, čisto da si i to zna. Informativno, da. A korona, kao i u svim djelatnostima, pobrkala je malo, ali s druge strane je pokazala da knjižničari mogu dosta dobro improvizirati, jer ako ste ikad ušli u našu knjižnicu, svi vi članovi knjižnice jeste, znate kako mi godinama improviziramo na našim 3 etažama, pa onda ne možemo reći da nam i ova situacija bila nešto posebno, jer smo naučili svakako se snalaziti, dočekati se na noge, pa smo, kao i svi ostali, krenuli s virtualnim programima, krenuli se knjigama. Bili smo doslovce 24 sata za vrijeme onog lockdowna na raspolaganju našim korisnicima, jer smo imali sve pozive preusmjerene i doslovce 24 sata su bila i učlanjena u knjižnicu, dogovori, razgovori i sve ostalo. Ono što je zanimljivo, recimo putem same e-knjižnice, tu ste još dodatno dobili korisnika. Pa mi smo u tom trenutku omogućili zapravo svim građanima Hrvatske da se učlane besplatno na 3 mjeseca i imali smo korisnike iz cijele Hrvatske. Mnogi su se neki osjećali su se dužni odužiti nam se, pa su nam i slali knjige i slali su i lijepe komentare, mailove i tako. Bilo je lijepo i nekako smo htjeli zaista svima omogućiti. I onako su nam neprestano govorili, ostanite doma, pa onda evo, aj čitajmo knjige. Čisto da nekakav taj lockdown onako bolje prođe i za same knjižnice, ali isto tako i za sve korisnike, jer što raditi cijelo to vrijeme kad si kod kuća, a kuću si već u prvom tjednu očistio, pa onda šta dalje? Pa dobro, moram reći kako smo inače aktivni na tim društvenim mrežama, Facebook, Instagram, naša mrežna stranica, tako da kad se pojavio lockdown, imali smo već dovoljno ljudi koji su nas pratili na tim društvenim mrežama i nekako je bio dobar odaziv i mi svakodnevno smo komunicirali i putem tih društvenih mreža, putem nekakvih naših programa. Evo, Ana je neprestano smišljala programčiće za djece, to su neprestano bile nekakve nagradne igre. Ana i Kristina su snimale priče za djecu, mi smo odmah otvorili YouTube kanal, ne znam, sve što nam je palo na pamet, što smo vidjeli od drugih, što smo sami smislili, evo, pokušali smo. Upravo to, Ana, izvrsne radionice, vjerujem da ste konačno dočekali da se u biti ona srijeda, kada je vrijeme za priču, može konačno realizirati ne samo online, nego i onako ponaosob sa klincima. Skroz je bukirano. Svaki puta ne dođe ni ta srijeda, već bude onako popunjeno je. Da. Interes djece je jako velik i to nas jako veseli. Što se tiče klinaca, kakve su reakcije? Oni su uvijek otvoreni za nove stvari, kreativu jako vole. Tako da mi uvijek poslušamo prvo slikovnicu, pa na temu te slikovnice radimo nešto kreativno. Bilo je tu raznih tema. Sad u mjesecu Hrvatske knjige smo osmislili ciklus od 4 radionice koji se zvao Čarobna šuma. Pa smo u prvoj radionici, odnosno u 3 radionice smo svi zajedno posadili našu čarobnu šumu. U prvoj radionici smo izrađivali stabla, u drugoj smo ta naša stabla razlistali u šarene krošnje, u trećoj smo dodali dašak čarolije u tu našu šumu, tako da iz obične šume pretvorimo u čarobnu, kad smo od suhog lišća izrađivali likove iz bajki.
I djeca su stvarno uživala. Uvijek ih bude puno, nikad ih ne odbijemo, bude nam žao odbiti djecu, pa smo tako prošli puta podijelili djecu u dvije skupine, pa smo napravili dvije radionice. Ono što je najzanimljivije u biti od svega toga, imate odličan prostor, moram biti iskrena, stvarno za prezentirati to sve i ta čarobna šuma, u biti svaki prolaznik gradskim korzom može prisustvovati od samog tog početka, kako se i sama rekla, dakle od samog drveta, pa je onda došla tu lijepa krošnja, onda su sovice se negdje pojavile, mislim normalno, jel? Što je danas? Danas je završni dan te čarobne šume. Da, danas je završni dan naše čarobne šume, koji se zove Dobrodošli u čarobnu šumu. Tako da svi koji su sudjelovali, danas smo tamo na druženju, imamo maskenbal, zabavit ćemo se uz plesne igre, malo se podružiti, malo se osladiti. I eto tako, bit će pjesme, bit će plesa, bit će veselo. Veselim se novim radionicama i tvojoj bujnoj mašti koja, ne znam, je li ima uopće granicu? Hvala. Nema. Da nema. Prvi dan kad je Ana počela raditi, ona je rekla imam ideju. I to je tako svaki dan. Svaki dan ima neku novu ideju, ali koju ona sama i osmisli, realizira i odradi sve od početka do kraja, tako da... Dakle, nema ono, ja sam smislila, vi odradite. Dakle, ide od prvog do zadnjeg. Anđelka, ono što isto tako je bitno za napomenuti, dakle, Gradska knjižnica i čitaonica povodom Dana hrvatskih knjižnica organizirala je, i naravno u povodu mjeseca hrvatske knjige, organizirala je i besplatno produženje članarine ili kako? Pa imamo besplatan upis prvašića, to već godinama u našoj knjižnici, a danas kako je Dan hrvatskih knjižnica, evo imamo darove za sve koji danas obnove članstvo ili se upišu. Imamo pripremljene knjige, kemijske, ono što još imamo. Uglavnom, nitko neće izaći praznih ruku ako dođe li danas u knjižnicu obnoviti svoje članstvo. Kao što uvijek to bude u knjižnici i svaki puta iznenadite sa nečim lijepim i korisnim. Još jednom čestitam vam vaš dan i naravno puno uspjeha u svim vašim projektima gdje ćemo vas naravno i podržati. Hvala vam, vidimo se u knjižnici. Ćao.